Ja pozdravljam sve naše ovdje u vijećnici, pa da otvorimo malo i ove sumnje smirimo tenzije vezano za sjednicu komisije koja je bila sazvana na inicijativu mjesnih zajednica. Iz razloga što mjesne zajednice nisu vlasništvo i ingerencija samo jedne komisije, moj prijedlog je bio da se pozovu obavijeste svi predsjednici klubova i liječnici da prisustvuju toj sjednici upravo zbog toga da imaju pravu informaciju iz prave ruke, jer su tako na sjednici bili pored predsjednika mjesnih zajednica i članovi njihovi savjeta. Ovo što se tiče da li sjednica snimana, jeste snimana je, i ovo što vijećnik Toda kaže da je trebalo biti emitovano na radiju, mi smo zajednički ocijenili da je dovoljno za javnost dati zaključke koje smo tada jednoglasno usvojili. Meni je htio da imaju i izjave koje smo mi dali na prijedlog direktora i tada je bila i novinarka Šerezada. Smatrali smo da je to sasvim dovoljno za prvi put. Nakon toga mi se je održali, mi smo formirali informaciju o ostalim vijećnicima i krizni štab, jer očigledno da smo nakon nekoliko puta što je na kolegiju bilo pitanje i uključeni su zahtjevi mjesnih zajednica, da članovi kolegija, odnosno predstavnici ostalih političkih partija, nisu bili zainteresirani za to pitanje, po čemu smo mi zaključili da je ostalo, eto, da onaj ko je zainteresiran, da na tome treba raditi. Trebalo je smiriti tenzije, jer naši su ljudi tražili prije 6 mjeseci u mjesnim zajednicama da se dignu na prosvjede. Vi znate što bi to značilo u situaciji kad migranata ima već preko nekoliko tisuća, ima ih i oni koji za koje se znate jesu i za oni koji nisu. Međutim, vidimo da su tu interesi uključeni i nažalost i pojedini članova političkih partija koji obnašaju visoke dužnosti, a oni valjda zbog toga ne mogu reagirati onako kako bi trebali i kako građani od njih očekuju. Mi smatramo i poziv je da se aktivno i ostali vijećnici uključe i u rad tog kriznog štaba koji prije svega želi iskoristiti sve one demokratske načine koje imamo, da skrenemo pažnju na nelegalne radnje koje su kod nas na općini, na obostrano zadovoljstvo. A ukoliko to ne bude, mi smo se stavili jedan od zaključaka da organiziramo i javni prosvjed. Naravno da ćemo mi u komisiji biti na čelu tog javnog prosvjeda i ja i kao predsjednica jedne političke partije imam tu odgovornost. I naravno da ćemo i vas pozvati ostale da se nama priključite, a vi ili ćete se priključiti ili ćete objasniti građanima zašto ste protiv toga. Činjenica je da niko od drugih predstavnika, ni jedan vijećnik iz drugih političkih partija, osim evo nezavisne vijećnice, doktorice Rifike Purić, koja je ujedno i član komisije, da niko nije prisutovao. Šta su vaši razlozi? Mi u to nismo ulazili, samo pojedini ljudi na tom sastanku konstatirali da vas nema. Mi smo nastojali kroz zaključke da se to ne vidi, ali evo, pošto već više puta se od toga svi javljate, dobro je da ljudi dobiju pravu informaciju. Zahvaljujem.